Danas se okupio veliki broj građana Lukavca kako bi posljednji put ispratio sugrađanina Almira Bikovića, koji je prošlog ponedjeljka poginuo u Afganistanu gdje je bio na privremenom radu. Dženaza Rahmetli Almiru Bikoviću klanjana je ispred džamije u Lukavac mjestu, a ukop obavljen na mezarju Halima. Uz iskrenu sućut suosjećamo sa porodicom Biković. Sačekaj.